7 najvećih čuda. Jedna je učiteljica zadala svojim učenicima da se podijele u timove, odaberu i opišu 7 najvećih svjetskih čuda. I učenici su uglavnom odabrali ovako: Egipatske piramide, jedino čudo starog svijeta koje još postoji. Kineski zid, jedino djelo ljudskih ruku koje se vidi s mjeseca. Machu Picchu, stari grad Inka visoko u peruanskim Andama, najviši grad na svijetu. Taj Mahal u Indiji, najljepša grobnica na svijetu. Golden Gate u San Francisku, najduži viseći most na svijetu. Angkor Wat, 1000 godina stari grad hramova u Kambodži, najstariji grad hramova na svijetu. Eiffelov toranj u Parizu, najviši spomenik na svijetu. Samo je jedna učenica zadatak radila samostalno i to zato što je nitko nije želio u timu, a nisu je željeli jer je bila drukčija od ostalih. Njezin se popis čuda potpuno razlikovao od popisa koje su sastavili drugi učenici. A evo što je ona napisala. Ja mislim da najveća čuda na svijetu nisu djela ljudskih ruku, ma kako velika bila. Puno je veće čudo naša moć, da dotaknemo život, da osjetimo toplinu, ljepotu, mudrost. Velika je moći vidjeti. Još veće je čudo moći čuti, pa moći pomirisati, pa moći opipati, moći se sporazumijevati. Neopisiva je moć i čudo moći čitati. A to najveće od svih čuda, najdivnije od svih čuda je čudo ljubavi. Čudesan dar da možemo voljeti.